I dok u svijetu odavna postoje privatna rodilišta, u Hrvatskoj od prošle godine postoji samo jedno, rodilište Podobnik u Zagrebu. U odnosu na državna rodilišta, trudnicama se pristupa individualno, pruža im se cjelovita prenatalna skrb. U 12. tjednu mi radimo rani neinvazivni screening na nasljedne bolesti i fetalne nakaznosti, tako da trudnica jutro dođe u polikliniku, pregleda se 4-dimenzionalnim ultrazvukom, utvrdi se da li postoje ultrazvučni biljezi za Downov sindrom, izvadi se krv i onda se iz tog kombiniranog probira već u 2 sata može znati da li takva trudnica ima riziko za nasljednu bolest ili nema. Ovaj 4-dimenzionalni ultrazvučni uređaj jedini je u Hrvatskoj, a sljedeći takav postoji u Beču i Grazu. I u 20. tjednu trudnoće radi se probir kako bi se otkrila eventualna fetalna nakaznost. Inače se trudnice prate tijekom cijele trudnoće. Mnogo ih je, kaže, rizičnih. Zato je cijela ekipa ginekologa, pedijatara, anesteziologa i primalja pripravna 24 sata da u slučaju potrebe obavi carski rez. Na taj način završava 40% trudnoća, a samo 60% prirodnim ili vaginalnim putem. Većina žena želi porođaj u epiduralnoj anesteziji. Za razliku od rodilišta, ovdje se žena može poroditi na više načina. U našem rodilištu imamo kadu za porod u vodi, imamo stolčiću i imamo stol za rađanje koji ima 20 pozicija u kojima žene mogu rađati. Profesor Podobnik kaže da u nas žene još nisu naviknule rađati u vodi, premda je to fiziološki porođaj posebice za mnogorodkinje. Samo ih 10% rodi na taj način. Budući da nije bezbolan, polovica trudnica zahtjeva epiduralnu anesteziju. Jedan od ciljeva u budućnosti je jedna rodilja, jedna primalja. U našem rodilištu to je standard. Znači onaj čas kad rodilja dođe u rađonu, dočekaju primalja koja će isključivo brinuti samo o njoj. Na taj se način među njima razvija odnos povjerenja i partnerstva koji se nastavlja i nakon porođaja. Primalja zajedno s neonatološkim sestrama skrbi o majci i novorođenčetu, ali je i poučava o dojenju i njezi djeteta. U rodilištu smo omogućili i boravak za oca, koji se vrlo često aktivno uključe u njegu i brigu oko novorođenčeta. Što je vrlo važno za roditelje kojima je to prvo dijete, da kući kad odu spremni. Jesmo tu drugi put. Bili smo tu prije 14 mjeseci, se nam tu urodila prva čer. I bili smo toliko zadovoljni, sve je tu tako odlično i smo išli opet drugu čer sad, která se jučer urodila. Sve bilo odlično. Monika Skok inače je Čehinja i živi u Zagrebu. Poznato je da su u privatnom rodilištu cijene porođaja visoke. Ipak u rodilištu kažu da im ne dolaze žene iz jednoga društvenog sloja ili samo žene iz diplomatskih krugova i umjetnice, već i trudnice različitog imovnog stanja. Jedna stvar je još to, u Hrvatskoj nitko ne podržava financijski porod u privatnom rodilištu, što znači niti HZZO, niti bilo koja osiguravajuća kuća. Van je normalno da se u privatnom rodilištu isto tako porod financira iz određene osiguravajuće kuće. A kad se sve privatne zdravstvene usluge, pa tako i porođaj, budu financirale iz različitih osiguravajućih kuća, pacijentima će takva usluga biti mnogo povoljnija, jer će im biti dostupnija, tvrdi profesorica Podobnik Šarkanji. A kakvo je stanje u državnim rodilištima, vidjet ćemo nešto kasnije, no prije svega pozdravljam našeg večerašnjeg gosta, doktora Štefana Engelbrechta, inače ginekologa, čovjeka koji je dugi niz godina ne samo radio u Hrvatskoj, još radite, ali ste dosta radili i u Austriji. Evo, doktore, vidjeli smo Prilog, priču iz ovog prvog privatnog rodilišta u Hrvatskoj. Trebaju li doista trudnice strahovati za sigurnost da je to manje osoblja nego u državnim bolnicama? Ne, apsolutno to ne stoji. Onda ću vam reći kakvi bi bili mi liječnici kada bi u privatnim rodilištima ili u bolnicama bolje porađali nekoga nego u državnim rodilištima. Mi moramo na isti način postupiti. A što se tiče sigurnosti, ne smije biti nikakve razlike ni u državnim ni u privatnim rodilištima. Vjerujem da zakoni propisuju koliko medicinskih sestara, koliko primalja mora biti po onim osnovnim standardima u jednom privatnom rodilištu. Ja se duboko nadam i vjerujem da su ti standardi svugdje zadovoljeni, ne? Kako je stanje u Austriji? Tamo isto postoje i državne i privatne. Postoje i državne i privatne, ali je razlika, recimo, odmah ću napraviti usporedbu između Austrije i Hrvatske. U Austriji imate jako puno bolnica, a malo pacijenata, baš zbog toga što je onda raspršenost pacijenata drukčija. A u Hrvatskoj imate manje bolnica
i strahovito puno pacijenata. I zbog toga, to je jedna velika prednost, recimo, naši ginekolozi i naši liječnici uopće su bolje educirani jer kroz praksu strahovito dobro nauče neke stvari i oni su stvarno vrhunski stručnjaci. U Austriji postoji također, to ste pitali, i privatne i državne, ali nema nikakve razlike. Kao što me raduje i sada kad sam vidio recimo u Petrovoj, danas se konačno otvorio novi odjel, a prije mjesec dana sam vidio i patologiju 1 sa vrhunskim stručnjacima, svjetskim profesor Đelimić i profesor Ivanišević. Ne postoji komfor. Da, ali isto kažu, ako želim televizor, teleprijemnik, ako želim svoj nekakav zaseban krevet, ako želim više nekakvo zanimanje osoblja i otići ću u privatno. Barem je to do sad bilo mišljenje. Dobro, okej. Ali upravo sam to htio reći. U Petrovoj sam vidio da je taj komfor isti kao u Austriji, a to je državna bolnica, ne? Na patologiji 1, gdje imaju televizor, imaju frižider, imaju svoju kupaonu sa jednim, sa 2 kreveta i to je usluga stvarno na vrhu. Jasno, evo, odit ćemo mi do Splita, jedna od najsuvremenijih rodilišta u ovom dijelu Europe, svakako je ono u Splitu. Projekt vrijedan 37 milijuna eura, otvoren je prije 2 tjedna. Točnije održana je svečanost otvorenja, no time nije počeo njegov rad. Kako toga dana, tako ni danas. Javno se pita što se događalo od trenutka kada je premijerka Kosor prerezala vrpcu i je li to ipak događaj s predznakom predizborne kampanje. 14. dana u mjesecu prosincu presječena je i ta pupčana vrpca ideje i realizacije. Konačno i nakon svega. Uslijedile su želje, čestitke, komplimenti. I sad ja želim da zahvaljujući ovom rodilištu, zahvaljujući vašem poletu kojeg vidim, vašem entuzijazmu, vašoj ljubavi, da dođete na uskoro da svaki 4. stanovnik Republike Hrvatske bude rođen u ovoj županiji. Kada ili od kada rođenje u novom zdanju? Jer 2 tjedna od svečanosti otvorenja nailazimo na zatvorena vrata. Što se događa? Događa se procedura preuzimanja zgrade od strane Ministarstva zdravstva. Znači, Ministarstvo zdravstva preuzima ovu zgradu. Kad je ono preuzme na način na koji treba, po tom upravnom postupku, onda će Ministarstvo zdravstva ovu zgradu dati bolnici na uživanje, odnosno na korištenje. Prije uživanja i korištenja pitamo se čemu onda otvaranje, gdje se žurilo? Da mi nismo otvorili ovo rodilište, mi nismo mogli, tako rekući, raditi ovu svu cijelu proceduru. A rodilište je otvarano zato što ono mora biti na neki način preuzeto u ovoj godini, zato što je kraj fiskalne godine počima teći rokove prema Vijeću Europe koje financira ovo, a premijerka ne može doći otvoriti rodilište kad mi hoćemo taj dan, nego u 12. mjesecu kad je ona imala slobodan dan, onda je rekla dolazim taj dan otvoriti. Shvatili smo. Primili na znanje sve rokove koje treba ispoštivati, procedure, odredbe i obveze. No što sad ministarstvo čeka, koje preuzima pa daje projekt bolnici? Preuzimanje zgrade pretpostavlja neke sitne male popravke i izvođač je to preuzeo da će obaviti 8. do 8. siječnja i nakon tog dana ja vjerujem da bi mogla prva beba ovdje zaplakati. Eto i konačnih detalja oko početka rada najsuvremenije klinike za ženske bolesti i porode, u sklopu koje su vrhunski opremljena ginekološka klinika s rodilištem, operacijske dvorane te odjeli neonatologije i potpomognute oplodnje. Sve to i mnogo više na gotovo 15.000 četvornih metara, a svaki se kvadrat, poručuju, isplatio i isplati čekati.